ponos, sreća, radost. Neke su od emocija koje ova priča budi u svakom od nas. Respekt! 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 Svako dijete, svaka djevojčica i svaki dječak ovdje ima svoju priču. Priču o posebnosti. Priču o čistoj, iskrenoj duši kakvu samo dijete može imati. Buđenje svakog od polaznika Respekta počinje osmijehom, jer jedva čekaju susresti se sa svojim timom i igrati se, biti ispunjeni, biti svoji, biti djeca. Jedan tim, srcem svim, respekt. Znači, respekt!